možemo za Solin reći da je najstarije Marijansko svetište u Hrvata. To nam daje naravno prostor za razvoj vjerskog turizma. Osim toga, ono što možete posjetiti u Solinu kad pričamo o vjerskom turizmu su naravno naše saloni i svi lokaliteti koji se tiču začetaka kršćanstva na tom području naših salonitanskih mučenika. Dobro večer, drage gospodarke, dragi gospari. Ovo zaista mi je čast što vas imam priliku pozdraviti u funkciji zamjenika gradonačelnika Solina i mislim da su Solin i Dubrovnik povezaniji nego što se možda na prvu čini. Zaista imamo tu bogatu kulturnu i povijesnu baštinu, kako Solin, tako i Dubrovnik. Preveliku Bye.